Ti si taj mjesec skroz otpustio kočnicu i odlučio se probiti do Dubrovnika, ni manje ni više koji je... Da, koji je drugi, tamo imali smo Vukovar na sjeveru, odnosno sjeveroistoku zemlje, drugi opsjednuti grad pod opsadom koji je bio je Dubrovnik. U to vrijeme mi smo imali obiteljsku kuću u Dubrovniku, moj brat i njegova obitelj su živjeli tamo. U tom trenu oni nisu bili u Dubrovniku, oni su izbjegli iz Dubrovnika pošto na vrijeme, jer je bratova supruga tada bila trudna i svaki tren je trebala roditi. Oni su otišli u izbjeglištvo u Austriju i tamo se i rodila srednja kćerka Margareta, koju sam ja krsni kum, molim lijepo, ponosni krsni kum naše magice. Ja sam odlučio otići u Dubrovnik, jer je pak u tom trenu bilo važno biti u Dubrovniku. Dakle, kao što sam rekao i za Vukovar, u tome trenu nije postojalo mjesto na svijetu koje je za mene bilo važnije i gdje je bilo ono koje nije bilo moralnije za biti tada tamo. Nije od svih mjesta na svijetu. Nije to bilo utjecaja, recimo, tvoje agencije Magnum? Nitko mene... To je bio čisto tvoja odluka. Nitko mene nikada nije Jer tada nije su svi slao. Htjeli fotografije iz Dubrovnika, naravno. Pa naravno, i ja sam tu vidio isto priliku za nas, da promičbeno nešto... Međutim, do Dubrovnika nije bilo lako doći baš. Pa Dubrovnik je bio pod opsadom i s kopna, i s mora, i zraka, ne? Ja sam došao do Stona, na Pelješcu i tamo sam se javio u zapovjedništvo obrane i rekao svoje namjere, predstavio se tko sam. Tada sam ja, kada je general Špegelj više nije obnašao dužnost ministra, onda sam u međuvremenu stupio u kontakt sa generalom Petrom Stipetićem i s njim sam onda imao dogovor da svoje opažanje i sve ono s terena njemu izravno prenosim. I onda sam nazvao generala Stipetića, rekao sam gdje sam i objasnio što želim i vjerujem da je on pomogao. Međutim, morao sam jedno tjedan dana čekati jer je bila situacija jako ružna u tom trenu. A iz Stona... Čekao si u Stonu, nisi čekao u Zagrebu. U Stonu sam čekao, da. A iz one Lučice Broce su išli ovi brzi gliseri... Odred naoružanih brodova. Odred naoružanih brodova za Dubrovnik. Nosili opremu, naoružanje, vojnike, izlačili ranjenike, mrtve, isto tako. I jedno večer, već kad sam ja izgubio svaku nadu i dan prije odlučio krenuti kopnom pa šta bude i krenuo sam iz Stona pješice prema Dubrovniku gdje me onda sam naletio na pokojnog Dajđu. Me zaustavio, kaže, gdje si ti krenuo? Rekao, u Dubrovnik, ja ne mogu više čekati. Rekao, ja moram biti tamo. U čepi kućama, jel? Da. A on je izvadio pištolj i kaže, bolje da te ja ubijem sada, sad umrijet ćeš sada ovdje bez muka, a kaže, kad te oni dohvate, oni će te rezati na rezance. Budalo, vrati se, otićeš za Dubrovnik. I onda stvarno to već je... Nijaz Batlah te, dakle, spasio. Spasio mi. Ja sam toliko želio ući, ono, morao sam, kao što sam prije u Vukovar, kao prije toga na Kosovo.